smo se ispunili na čovječne razgovore, prilike procijenili šta bi trebali još politički raditi, vrlo brzo da sjednemo zajedno i da pokušamo još jednu neku situaciju izvući. Kad je u pitanju Mosta, odnosno uopće izborno zakonodavstvo, ja sam samo upoznao kolege iz SDP-a o čemu smo mi jučer razgovarali. Znači, u razgovoru su vođeni u pravcu na jednoj opet razini, jučer je vrlo kratko vremena, jer naš prijedlog HDZ-a, odnosno HNS-a, je u izborno zakonodavstvo tretirao izbor članova predsjedništva, Doma naroda i Grad Mosta. Sa vrlo konkretnim predlozima za jedno, za drugo i treće, predlozima koji smo dugo pokušavali međusobno usuglašavati, današnja naša procjena je da se čini sve, da se ništa ne promijeni u Bosni i Hercegovini, tako da se mi osobno nismo bavili danas temom izbornog zakonodavstva, nego aktualnom političkom situacijom i sve ono što može nastati kao nova kriza. Jedno smo pokušali zaustaviti zadnji 10-15 dana i uspjeli, kako ćemo iduće uspjeti reagirati pitanje, svakodnevno smo okruženi kao slušenje. Nema više pitanja. Možemo li još kratko, molim vas, gospodine Čovića, može i gospodin Radončić, znamo evo kako se ovaj SDS ponašao, nisu ni glasali u parlamentu i tako dalje, da imamo svojevrsnu krizu nakon ove situacije sa revizijom. Je li bilo nekakvih razgovora u posljednje vrijeme i kako će se situacija odvijati na tom polju i evo kako planirate animirati SDA, obojica ste kazali, animirati SDA da se neke stvari konačno pokrenu, na koji način, šta očekujete? Ako ima dopunu, kolegica može. A samo bih htjela pitati, dakle, gospodine Radončić, jesu li vama prihvatljivi predlozi HDZ BiH za izbor člana predsjedništva BiH? Jesu li za vas izbor zastupnika u federalnom narodu? Jeste li vi to u vašoj stranci razmatrali? Gdje je to na rješenje? Rješenje je da prvo SDA sa HDZ-om približi svoj prijedlog s time da nakon današnje odluke vezano za reviziju, mi ćemo vrlo, vrlo ozbiljno, s mnogo smisla za delikatnost, analizirati stvari koje SDA bude prihvatala u ime bošnjačkog naroda. Najvažnije je da svi imamo prijedloge, da o njima razgovaramo bez kompleksa, bez predrasuda i bitno je da u politici počnemo se ponašati na način ne, mi to ne želimo, nego da ako nešto ne želimo, ponudimo neka rješenja. Ja u tom smislu očekujem da narednih dana vidim i prijedlog SDA, ne samo HDZ-a. Što se SBB-a tiče, vi znate da smo mi uvijek bili vrlo entuzijastični u tome da se riješe strateška pitanja kao što je izbor hrvatskog člana predsjedništva i druge teme koje mi moramo rješavati, ne samo zbog HDZ-a i Hrvata, nego i zbog međunarodnih naših obaveza. Ovaj odnos da sa našim koalicijskim partnerom već da, kako da oni sa više entuzijazma uđu u proces koji se zove da se ispune koalicijski ugovori, je dosta delikatno. SBB je ušao u koaliciju sa SDA-om, prvenstveno zbog toga što smo imali čvrsto obećanje da će se SDA potpuno posvetiti infrastrukturi, izgradnji, zapošljavanju, odnosno otvaranju novih radnih mjesta i to. To se ne dešava. SDA ima sve premijere, SDA ima većinu u svim vladama i mi, nažalost, nemamo tu vrstu entuzijazma za koju se borimo i tražimo. Vidjet ćemo, ima ideja da sjednu delegacije SDA, SDB i HDZ-a zajedno. Zaista mislim da ovo što nam se dešava, to je da neko ne drži riječ, neće biti dobro ni za kog vođa. Poslednje pitanje, Jurica Guder, Dnevnik, pa pitanje za obojicu predsjednika. Jutros, to jest jučer, je gospodin Džaferović iz SDA jasno kazao da će se izbori 2018. održati bez obzira hoće li doći do izmjena izbornog zakona ili neće. Dakle, stav SDA je nekakav prijatelj da sve one mane našeg izbornog zakonodavstva i svi problemi koji su iz toga proizašli, poput izbora Željka Komšića i tako dalje, da će se ponovno mogu dogoditi 2018. godine. Što se tiče gospodina Čovića, zanima me vaš stav o tome i ima li HDZ sprema neki odgovor ukoliko vidite da neće doći do izmjena izbornog zakona tijekom ove godine,
a gospodina Radončića kako on gleda na problematiku izbornog zakonodavstva u svijetu izbora hrvatskih legitimnih kandidata. Ja ne bih komentirao što je kao kazao o izboru 2018. godine. Vrlo jasno, nema ni jednog razloga da mi ne učinimo sve da se izbori 2018. godine održi. Treba temeljito izanalizirati sve odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji se tiču izbornih aktivnosti Bosne i Hercegovine. Jedna od odluka se tiče Mostara, druga se tiče konstitutivnosti naroda. Bojimo se, ako bi dosljedno tumačili mi, ali nismo mi pojedinačno tumačimo, nego opet taj Ustavni sud koji je tako bilo izvanio, jer to je mjerio obrazloženjima, jedan vremenski okvir kada se daje obvez da neko to izvrši. Ja mislim da ćemo mi te preinake morati načiniti i predlažem da se odmah način da se okrene na budućnosti, a da te pitanje riješimo, iako će ono predsjedništva i doma narodnog stara. Svjesni da je s druge strane imamo jedno drugačije taktičko promišljanje, prepoznajemo ga kao tako, ali niti jedan od pojedinaca, bilo dio sastavnog političkog života, izvršne i zakonodavne vlasti, bilo koje razne Bosne i Hercegovine, ne mogu kazati danas da će nešto biti 18. ili neće biti 18. Sličan način smo špekulirali, sjetite se koga je Mostara, koji imamo situaciju da Mostara nema za izbore već treći ciklus. Tako da ja sam uvjeren da odgovornost koja stoji ispred mene u ime stranke koju ja predstavljam, u ime institucija gdje se ja pojavljujem, činit ću sve da stvorimo primjeren ambijent sukladno primarno danas odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da osiguramo da svaki narod bira svoje predstavnike, to je broj jedan, i da se izbori svaka održi. Jednog razloga da se izbori ne održe 2018. godine, kao što još manje ima jedan razlog da se ne promijene ključne stvari u izbornom zakonodavstvu, sukladno odlukama koje smo dobili od Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Samo kratko da vas zamolim da precizirate ovaj detalj koji ste imali pismo iz Haga. Principijelni stav SBB-a i moj osobno je uvijek bio da svaki narod bira svog člana predsjedništva. Što se tiče špekulacija, hoće li biti izbora 18. godine ili neće, ja bih pozvao sve da razmišljamo o tome kako čak da napravimo mehanizam mogućih vanrednih izbora, da nemamo beskrajne blokade bez tog načina njihovog rješavanja kakve demokratske zemlje imaju, a da svako ko se zanosi tim da neće biti izbora 18. godine, prosto zaboravi na tu vrstu avanture, ono nije rano. Izbora će biti i mi moramo riješiti ove stvari koje se tiču svih naš, o kojim smo danas govorili na jedan potpuno legalistički način u parlamentu Bosne i Hercegovine. I ja sam u tom smislu optimist. Posljednje pitanje, sad ću ja biti nekorektno, neću vam pisati odluku pisma, ali u suštini sud je propisno razmotrio mišljenje članova predsjedništva Bosne i Hercegovine ulazeći u detalje. Sud smatra da sadržaj je pisao, pokazuje kako nikakvu odluku nisu donijela nadležna tijela u ime Bosne i Hercegovine kao države, glede zahtjeva za reviziju presude od 26.2007. godine. Stoga ne može se ništa poduzeti glede dokumenata pod nazivom aplikacija za reviziju presude od 26.2007. godine u slučaju primjene konvencije o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida 2003. Primite gospodina za poštovanje, tako da je improvizirao sam odgovor. To je bilo to. Hvala. Sad će kada izaći. Hvala. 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 Hvala.